Eno ti druga. Što ti je to na vratu, starac? Idem pištol. Opa! Što ti stoljubi? Savo, ovo je Natalija, moja tetka. Ti si iz Sarajeva? Nisam odavde sam. Ja sam živjela u Sarajevu. Reci, Natalija, šta ti je na duši? Od vam. Užavno. Serija Koža, posljednja epizoda, večeras u 20 na Prvom.